piloti, letači, zrakoplovni tehničari, časnici, dočasnici i vojnici, pripadnici 855. protupožarne eskadrile. Najveća su vrijednost koju eskadrila ima. Zahvaljujući tim ljudima, njihovim nesebičnom angažmanu i njihovim obiteljima, rezultate koje postižemo kako u zadaćama na području Republike Hrvatske, tako i u međunarodnim zadaćama bivaju prepoznate i cijenjene sa svih strana. Čast nam je i ponos kada u protupožarnim letovima iznad kuća naših građana vidimo poruke zahvale za ono što činimo. To nam daje dodatan elan i čini nas još ponosniji građanima Republike Hrvatske. Još jednom zahvaljujem na posluzi i vjerujem da ćemo opravdati povjerenje koje nam daje. Hvala domovini vjerni. Teško je otvoriti obraćanje prema vama, da se prije svega ne okrenemo riječi hvale, sve što radite tokom cijele sezone i sve ono što ste učinili svih prijašnjih sezona. Turistička smo zemlja, znamo da smo izloženi velikom broju ljudi u ovom trenutku, znamo da su visoke temperature i da sve ono što se događa oko nas je ugroza za stanovništvo, ali isto tako cijelu državu. Ono što ste učinili u svih ovim zahtjevima, bilo ih ukupno 217 u ovoj godini od strane vatrogasne zajednice, 215 sudjelovnika u protupožarnoj eskadrili. Ono što možemo zaključiti na osnovu vašeg djelovanja postaje prije svega čast za Hrvatsku vojsku, da pokazujete svojom sposobnošću da ste u stanju ući tamo gdje bi malo tko ušao, gasiti požar i pravovremeno reagirati na osnovni podatak koji dobijete iz vatrogasnog operativnog zapovjedništva. S takvom jednom zajedničkom suradnjom rezultat toga je da ove godine uistinu smo ostvarili velik broj letova, ostvarili smo velik broj naleta, potrošili smo jako puno vode da bi sačuvali Republiku Hrvatsku i imovinu njenih građana. Ja vam još jednom od srca kažem hvala vam za to. Također, danas smo svjedočili na vladi da smo imali za ovaj period izvještaj koliko je toga učinjeno. I moram se zahvaliti za sve ono što ste učinili već spomenutim republikama, Turskoj, Helenskoj i Bosni i Hercegovini, gdje ste se pokazali kao najhrabri i vrlo vas cijene naši saveznici, naši partneri, o upravo zadaćama koje ste izvršavali hrabro, precizno i u svakom trenutku ste vrlo poželjan partner za sve buduće vježbe, misije, operacije, jer smo shvatili da od nas mogu puno toga naučiti. Mogu naučiti samo zahvaljujući vama, vaše sposobnosti. Vaši materijalni resursi su puno skromnija zemalja gdje smo bili ove godine. Međutim, nije stvar u materijalnim resursima, koliko to je vaše volji, znanju i hrabrošću. Još jednom hvala ime Ministarstva obrane sa svima nama koji smo sastavnici domovinske sigurnosti, jer ste u ovom trenutku nas učinili još ponosnijima prema našim partnerima. Isto tako, ne mogu se ne spomenuti naših tehničara i ljudi koji su zaposlenici u ZTC-u. Ono što se događa tijekom noći na održavanju i kanadar i air traktora je ono što je vama nužno. Mi znamo da se ovdje svaku noć održava, pripremaju se avioni, kanadar i air traktori helikopter koji će morati sutra opet biti u misiji, biti u zadaći. Dakle, svima čestitke na dobrom radu, nadam se da više ove sezone nećemo imati velike požara i siguran sam da ćemo nakon rašla ove godine biti još spremniji za iduću i turističku sezonu i da nadam se da će ovih požara biti manje, ali isto tako i humanitarnih zadaća u drugim državama. Živim, ostanite domovini vjerni. Sve vas od srca pozdravljam, posebno vas, pilote, kopilote, tehničare, hrvatske vojnike, koji predano radite ovdje u Zadru i šaljete jednu ogromnu poruku sigurnosti, poruku solidarnosti i poruku zaštite. Danas smo ovdje, a i jutros na vladi, došli prije svega kako bi iskazali naše poštovanje. Poštovanje prema vašoj profesionalnosti, požrtvovnosti, entuzijazmu, znanju i radnoj energiji koju ulažete svakoga dana, kako bi hrvatski građani i svi oni koji dođu u Hrvatsku, ali i naši susjedi, ovdje u neposrednom susjedstvu u Bosni i Hercegovini, ali ove godine i u malo širem susjedstvu u Grčkoj i Turskoj, mogli imati koristi od vašega rada.
Ono što se pokazalo ove godine, pokazalo se da smo sa sustavom domovinske sigurnosti, sa sve boljim pripremama protupožarnih sezona, omogućili da sve sastavnice u Hrvatskoj funkcioniraju jako dobro. Da reagiramo brzo, da reagiramo učinkovito, da reagiramo maksimalno koordinirano, i Hrvatska vojska, i policija, i civilna zaštita, vatrogasci, Gorska služba za spašavanja, Crveni križ, županije, gradovi i općine, naravno središnja razina vlasti. Tu koordinaciju uspjeli smo dovesti do jednog visokog nivoa proteklih nekoliko godina. To se vidi, to se u analizi post-festum komparativnih sličnih situacija sa požarima u drugim državama sada vidi itekako. A naravno da će i vaša iskustva koja ste imali proteklih nekoliko tjedana pomoći da budemo još bolji, još učinkovitiji i još kvalitetniji. Vlada je predana da i dalje ulaže u Hrvatsku vojsku, da ulaže u Hrvatsko ratno zrakoplovstvo. Donijeli smo ove godine stratešku odluku o nabavi višenamjenskih borbenih aviona 4. generacije, Rafali kao jedni od najsuvremenijih i najkvalitetnijih zrakoplova. Biće u Hrvatskoj kroz 3 godine. Dogovor koji ćemo postići će omogućiti da to bude bez rasta duga, da ne ugrozi naš cilj članstva u europodručju, a sposobnost hrvatskog zrakoplovstva, Hrvatske vojske, pa u konačnici naša participacija u međunarodnim misijama svih karaktera diže se na razinu kako do sada nismo imali. Vjerujem da će brojni mladi slijediti vaš primjer, da će postati hrvatski vojnici, hrvatski piloti, tehničari, kopiloti, da će se angažirati u Hrvatskoj vojsci, jer to je poziv kojeg vi radite sa domoljubnim osjećajem, ali sa znanjem i sa uvjerenjem da tako pridonosite domovini i sigurnosti naših građana. Ja vam od srca još jednom zahvaljujem i čestitam na svemu što radite. Odjeci koji dolaze do mene iz Hrvatske i iz drugih zemalja su zaista znaci priznanja i poruka je jasna. Evo ih opet lete naši heroji. Hvala vam lijepo.